Većina ljudi uči engleski da bi ga znalo, ali mali broj ga uči zato da bi više zarađivalo. A to su dva različita cilja. Prvi cilj ti tako donosi više certifikata, više diploma, a drugi cilj ti donosi više prilika kojih prije nisi bila ni svjesna da postoje. I vidi, nije problem u tome da li ti znaš engleski, već je problem da li ti njega koristiš kao alat da generiraš dodatne izvore prihoda. Jer istina je da većina ljudi na engleski gleda kao na, recimo, školski predmet, hobi ili za animaciju u slobodno vrijeme, ali najuspješniji ljudi ga gledaju kao alat, kao odskočnu dasku da zarađuju više. A to možeš i ti. Pa da ti približim svoju priču. Uzmi do duše u obzir da sam ja engleski studirala, pa ga govorim na visokoj akademskoj i profesionalnoj razini. Ne govorim da to moraš ti i da moraš biti na toj razini da bi mogla generirati prihode, ni slučajno. Ima ljudi koji su još puno uspješniji od nas koji smo visoko akademski obrazovani za engleski jezik. Dakle, up you go. Dakle, kod mene se dogodilo da mi je engleski otvorio i donio u život 6 različitih vrsta poslova, ali sve u mojoj niši u engleskom jeziku. Prvi od njih je bio u studentskim danima kada sam radila kao tičerica u vrtiću. I tu sam onda poučavala engleski dječici od 4 do 5 godina starosti. Učili su engleski kroz igru i pjesmu. I to mi je bilo simpatično, njima se to jako svidjelo. Dobivali su imena na engleskom. Tako sam se domislila sama. Dakle, Velimir, koji nema ekvivalent svog imena u engleskom, dječačić je postao na našim satima Willy. A curica Patricija, nju smo zvali Patricia. Kad bi djeca bila previše, previše živahna i nisu bili toliko usredotočeni da nauče jednu pjesmicu na engleskom, onda bih ja rekla, what's the code of honor? Kao kodeks časti. Moramo biti poput vojnika tihi i mirni zato da dobijemo nekakvu nagradu. I onda bi oni rekli code of honor i tako sam ih animirala i pridobila da nastavimo dalje sa učenjem pjesmica na engleskom, recimo. Drugi posao koji sam radila je onaj u školi, tipično, jel? Dakle, držala sam nastavu stranih jezika, prvo u osnovnoj školi, srednjoj školi, tu su mislili da sam učenica kad bih došla na nastavu, pogotovo kad bi me roditelji vidjeli jer sam imala tamo 22 godine. I radila sam i kao profesor stranih jezika u školi, privatnoj stranih jezika i tu plaća na sva 3 nivoa, sve 3 vrste škola nije bila naročita, ali kad si i ti početnik profesor, onda dobivaš tu nekakvu pripravničku plaću prvih godinu dana. Na sve jedno i poslije toga nije me motiviralo to što sam vidjela da djeca nisu dovoljno zagrizla za engleski, pogotovo zato što sam i predavala u stručnoj školi, a tamo su mi znali djeca reći šta se vi profesorice živcirate i toliko trudite, pa nije nama strani jezik uopće bitan, nama su strukovni predmeti značajni, dakle chill. No dobro, ono što mi je tu ipak bilo drago je što sam ispekla zanat u prenošenju znanja. Naročito recimo kad mi je metodičarka došla na nastavu i povukla je druge studente i rekla odite vidjeti kako Kristina drži nastavu stranog jezika, pa malo nju kopirajte. Meni nije bilo jasno što ona misli, ali ona je rekla da jako lijepo znam prenijeti znanje. Pa mi je to jako utjecalo na porast moga samopouzdanja. Ok, nakon toga posla engleski me je odveo na posao asistenta prevoditelja. Tu sam morala i preseliti u drugi grad i sjećam se kad sam donijela taj ugovor o radu doma svojima da im pokažem, oni su iskolačili oči. Kristina, jel to to što piše, to je ta plaća, jer to je bio posao na europskoj razini, imala sam europskog šefa i plaća je bila izvrsna, ali budući sam živjela o svom trošku, morala sam budžetirati, tu su neke nove vještine krenule dolazi do izražaja, jel? I ok, to je bilo super sve, međutim na tom poslu ono što mi je bilo zanimljivo jest da sam bila prvi puta izložena radu usmenih prevoditelja. I tako jedan dan došeta nama u ured jedna veoma poznata zagrebačka prevoditeljica sa
blokićem, olovkom papirom, to je konsekutivno prevođenje. Njena je zadaća bila da prevodi našim ljudima razgovor između, u tom slučaju su bila 2 Nijemca. Jel? I ona je doslovno, slušajući njih kako se razgovaraju nekih 5-10 minuta, nažvrljala doslovno, ja gledam nju, 5 riječi, bez veze po bloku raspoređeno negdje u zraku stoji. I ona spusti taj blokić i tako ona njih sluša. Ako još toga zapisala i kad su se oni sjetili da imaju prevoditelja u uredu, vele, da, izvolite vi sad to prevedite našim hrvatskim partnerima. I žena ni vrit, ni mimo, ni 5, ni 6 uzme taj blokić i gleda u tih 5-6 riječi i priča im naredne 2,5-3 minute. Ja gledam, šta? Pa kako je to moguće? Kako je ona uspjela popamtiti sav onaj dio mesa između? Gdje je to stalo u njen mozak? Pa to je stres. Ona priča o azilu. Gdje je taj vokabular naučila? Dakle, ja sam odmah tada odlučila, ja želim znati engleski i govoriti na toj visokoj razini. Jer sam mislila, evo me, svježa s fakulteta, imam iskustva rada u školi, ja sad znam sav engleski, ali je to bio onaj engleski iz udžbenika. Kada vas posao odvede u smjeru rada kao konferencijski prevoditelj, vi cijelo vrijeme učite. I to je onda bio i moj idući korak. Počela sam raditi kao, simultanac, konzekutivac i tu sam puno narasla u jeziku, u vokabularu, puno sam se morala pripremati zato da osiguram kvalitetu i zadovoljstvo svome klijentu, ali i da ja steknem dodatno samopouzdanja i taj posao me nekako i najviše otvorio novim prilikama i većoj zaradi. Tu je bilo toliko stresnih situacija, smiješnih situacija, evo pada mi na pamet jedna. Kada sam pratila DG Sanko misiju sa veterinarskim inspektorima domaćih i ovih iz EU-a, otišli smo tako jedan dan u klaonicu. A kako sam ja Slavonka, kada je došao upit nama prevoditeljima tko bi to radio, ja sam rekla ja ću. Ja sam gledala kolinje puno puta. Sudjelovala, čula svinje kako tamo plaču i tako dalje, ali baš gledala, usmrćivanje to ne. I šta se dogodi? Dođemo mi u tu jednu veliku klaonicu. Ja stojim sa svojim blokićem, pa ću sad ja tu bilježiti što EU inspektori govore, a trebali su naši pokazati strancima kako mi u klaonici obavljamo usmrćivanje goveda. I vele oni meni, Kristina, ti se stani tamo u onaj ugao, iza mene je bila krava, ja nju nisam vidjela, to mi je bilo drago, jer zapravo nikad nisam gledala kako se ta vrst kolinja događa. Nebitno, stanem se ja lijepo i kada je krenuo taj proces, ta krava je pala i glavom udarila baš u ugao gdje sam ja stajala. Doslovno sam skoro poskočila EU veterinarskom inspektoru i završila mu u krilo. Ostali su se isto svi sa krave, pogled je bio na meni, jel nam Kristina dobro? I rekli su lijepo, Kristinice draga, ovdje će slika reći više od 1000 riječi. Daj ti sad malo izađi van. U ovom dijelu nam nećeš trebati jer je uslijedio proces iskrvarenja i tako dalje. Dakle, nije ugodno zagledati, ali evo, čovjek, kroz tih 5 godina koliko sam na toj misiji bila, imala sam osjećaj da bih znala i odraditi posao, pretjerano je, da, ali kada hoda čovjek po mljekarskoj industriji, po klaoničkoj industriji, nasluša se o raznim bolestima i tako dalje, imaš osjećaj da jako puno znaš, jel? I znaš. I znanje je bilo dobro unovčeno. Dakle, konferencijski posao apsolutno te izlaže hrpi stresova, ali ti donosi najviše. I kako rekoh, ima tu puno putovanja. Onda, i to je lijepa stvar, ne? Posao sudskog tumača, recimo. Tu sam pomogla iseliti jako puno
Hrvata koji su u ono aktualno vrijeme napuštali lijepu našu, išli tražiti posao negdje u inozemstvo. I tu sam isto kroz život naučila toliko puno stručnih riječi koje ne znam da li će mi ikada trebati u životu, ali što je tu je. Taj posao također, kao i ovaj konferencijski, i danas radim. I ovaj posljednji, a to je da sam mentor engleskog jezika za žene kojima držim tečajeve. Dakle, sa ove najviše razine, jer kao konferencijski prevoditelj podrazumijeva se da govoriš jezik na najvišoj razini, sam se spustila par stepenica niže jer sam pronašla strast u tome da toliko silno znanje koje sam stekla i koje s lakoćom prenosim, sada učim i poučavam druge žene kako da se one lakše izražavaju i otpuste svoje blokade u engleskom kako bi postigle neke svoje karijerne ciljeve. Dakle, podcrtavam, svaki novi posao kroz moju adekvatnu pripremu, kroz kvalitetu koju sam osigurala, otvorio mi je vrata novim klijentima, novim prilikama i većoj zaradi. Okay? Ajmo sad vidjeti kakve to prilike engleski jezik nudi tebi danas na ovom tržištu. Dakle, prije svega on ti nudi pristup međunarodnom tržištu i međunarodnim klijentima. To znači da možeš početi surađivati sa inozemnim partnerima, inozemnim klijentima, sa poslodavcima izvan granica lijepe naše, a to je dobro zato što za isti posao možeš naplatiti, dobiti više novca jer radiš u različitim valutama. Jel? Ako si freelancer, ako si konzultant ili vlasnik nekog malog biznisa, takve opcije ti se otvaraju. Zatim, prilika broj 2. Imaš pristup bolje plaćenim pozicijama i napredovanju. Naročito ako želiš raditi u nekakvoj međunarodnoj korporaciji ili organizaciji i stasati do one visoko pozicionirane rukovodeće razine koja jako puno zarađuje, ali na toj razini apsolutno moraš i znati jako dobro govoriti engleski. Jer tu se upravo i vidi ona fina razlika između menadžera na srednjoj razini i onoj visokoj razini, jer ovaj na srednjoj ne mora znati tako dobro engleski. Ali pod uvjetom naravno da engleskim barataš aktivno i u govoru i u pismu. Okay? Zatim, engleski ti otvara pristup neformalnom načinu obrazovanja. Znači, možeš dodatno nadograditi svoje vještine, proširiti znanje, upskillati se kroz stjecanje certifikata i diploma koje možeš steći neformalnim putem. Jer većina tečajeva nudi se prvenstveno i dolazi na tržište na engleskom jeziku, a ti upadaš prva kad znaš dobro engleski, ne moraš čekati prijevod, ne moraš čekati niti prijevod, niti nekakvu lokalnu verziju tog programa. Zatim, što još? Možeš pokrenuti recimo online biznis ili početi prodavati usluge globalno. Primjerice, to znači da odjedanput imaš pristup tržištu koje nije samo lokalno tržište, već je međunarodno, dakle 100.000 ili 100 milijuna zapravo sam htjela reći. Ljudi možeš dosegnuti sa svojim proizvodima ili uslugama ako ih pustiš na globalno tržište. A to znači automatski i veći broj i klijenata i zarade i uopće novca u tvom novčaniku. Naročito u području coachinga, u digitalnim vještinama, digitalnom marketingu, IT-u, financijama, što još? Coaching, dakle pisanje, kreativno pisanje, to su industrije koje jako dobro funkcioniraju globalno. I konačno, 5. prilika je ta što tvoje pregovaračke vještine i samopouzdanje također rastu. Jer kad ti govoriš jasno i uvjerljivo engleski na sastancima, kada znaš držati PowerPoint prezentaciju, kada pregovaraš, ti automatski se otvaraš većem broju prilika i možeš više zarađivati postupno kako napreduješ na svojim pozicijama. Jer koliko si ti suverena i sigurna u jeziku, ta sigurnost se pretače i ogleda i u tvome poslu, profesionalnom identitetu, a to se onda u konačnici vidi i na tvom bankovnom računu. Sada, kako sam naglasila ranije, ti engleski moraš govoriti aktivno, dakle vladati njime suvereno, sigurno, samopouzdano, tečno, da znaš argumentirati ono što te pitaju, da
znaš predstaviti svoju tvrtku, ući u razgovor, pregovarati, jel? Dakle, nije to samo opće znanje engleskog, nego malo i šire od toga. Jer gledaj, ako ostaneš u pasivnom znanju, a to znači da ti engleski samo razumiješ, ali ga ne govoriš, zatvaraš se pred svim tim silnim novim prilikama, zato što poslodavci danas traže tvoju aktivnu komunikaciju, da znaš sastavljati mailove i poslovno korespondirati sa inozemnim partnerima, recimo, da znaš otići na sastanak, održati PowerPoint prezentaciju, online prodaju, pregovarati na engleskom. To se njima kao podrazumijeva da ti koji si završio ne znam kakvu struku, to je završila, da si rođena sa znanjem praktički engleskog za njihove potrebe, ali nije baš tako. No, vrijedi se uložiti u to. I upravo ta potreba da ti znaš engleski na takvoj razini se naročito intenzivirala nakon covida, kada smo prešli na online rad na daljinu i kada je zaživjelo jako puno online biznisa. I oni su nas približili i otvorili nam pristup globalnom tržištu rada, samo zato što sad svi imamo internet. I zato bih voljela ostaviti te s idejom da ozbiljno počneš razmišljati o tome da kontinuirano usavršavaš svoj engleski nakon tečaja. To je presudno. Jer zašto? Ti kad završiš tečaj engleskog, ti si sad tek dobila neku širinu, dobila si znanje koje sad tek trebaš početi integrirati, koristiti aktivno u stvarnim situacijama. Dobila si hrpu informacija koje sada vise negdje u zraku i ti trebaš podršku da naučiš da naučiš sad to znanje koristiti profesionalno, jer zašto? Ono će ti koristiti da postigneš jednu dodatnu sigurnost, da malo podigneš svoje samopouzdanje, svoju fluentnost, da stekneš dodatnu konkurentnu prednost, da proširiš svoj poslovni vokabular, jer opći engleski kojim možda vladaš te može dovesti do jedne razine, ali će te zatvoriti pred onom drugom razinom. Ali poslovni engleski nije toliko zahtjevan ako ga učiš u pravom okruženju, sa pravim osobama, pravim mentorom i tako dalje. Dakle, svaka je granica lako premostiva. To te ne treba plašiti. Također, tržište i jezik se mijenjaju. Dolaze neki novi izrazi i od tebe se naprosto očekuje se da budeš u doticaju sa svime time i da budeš svježa u tom znanju. Ok, to je to. Dolazimo do kraja ovog videa. To je dobro. Dakle, završeni tečaj i certifikat nisu tvoja nagrada. To je tek, ajmo reći, neki tvoj početak. Nisu tvoja konačna stanica. Jer sada slijedi tvoj rad kroz kontinuirani rad na usavršavanju engleskog jezika i nakon nekoliko mjeseci ili možda čak nekoliko godina, ovisi o tome kako ga učiš, koliko redovito, koliko dosljedno, disciplinirano, engleski ti donosi u život veći broj prilika, klijenata i zarade u konačnici. Dakle, to je tvoja prava nagrada kada govoriš bolji engleski. I ona dolazi nakon završenog tečaja. Zato te potičem da ne staneš sa engleskim, da ga ne prestaneš učiti kada ti tečaj završi, jer tek tada počimaš otkrivati što ti on sve korisnoga može donijeti u život. Dakle, ako i ti osjećaš da vrijediš više nego li što trenutno zarađuješ, voljela bih da stisneš like na ovaj video i da mi dolje u komentarima napišeš koja je to bila zadnja prilika pred kojom si se zatvorila i nisi ju prihvatila samo zato što smatraš da ne govoriš dobro engleski jezik. I pozivam te da se pretplatiš na ovaj kanal zato što ćemo o njemu govoriti upravo o tome kako engleski možeš iskoristiti da on postane tvoja konkurentna prednost u karijeri, ali i privatno, gdje ćeš izgraditi život sa puno više osobne slobode, tu poglavito mislim na slobodu izbora.